Premijer još to trnu u oku i dalje, Dragan Kovačević, njegov dolazak na antikorupcijsko vijeće i sve ono što se najavljuje u budućnosti u tom kontekstu, pa vas naziva između ostalog Milanovićevim mališanima. Kako komentirate tu njegovu retoriku i... Pa ja bih volio predsjednika vlade da se malo uozbilji, jer kako je krenuo sa svim ovim paranojama, učinit će mi se da vidi doslovno i male zelene. A glede mališana, pa po meni su veći mališani oni koji nemaju pojma šta se događa u njihovim resorima. Mališani su ti koji ne razumiju i ne znaju. A po izjavama sada predsjednika vlade, ministar Banožić nije uopće znao da Rusi dolaze u tvrtku kojom upravlja njegovo ministarstvo. Pa evo, dragi ljudi, ako ne znate tko vam dolazi u tvrtke, tko sklapa s vašim tvrtkama posao, ako ste toliko nesposobni da to ne znam, pa dajte ostavke. Pa valjda će onda doći netko tko zna. Jer to tamo se pretvara u cirkus, ali cijela ova priča koju i spin koju pokušava nametnuti HDZ, predsjednik vlade, čisto odvraćanje pozornosti od kriminala i korupcije koja se danas događa u Hrvatskoj. Ali milijardu kuna ljudi nije tako lako zaboraviti. To treba predsjednik vlade shvatiti. Nisu oni više, nisu ukrali milijun, nisu ukrali željezo. Sve su to oni do sad krali. A sad su ukrali milijardu. I onda će on doći i optuživati tamo neke ljude lažno i time odvraćati pozornost. Neće uspjeti. Oni kradu milijarde po državnim tvrtkama. I naravno da će postojati istražno povjerenstvo i naravno da to istražno povjerenstvo neće moći ugasiti i naravno da njihova mišljenja neće vrijediti, nego ih pozivam stvarno da budu pošteni, da izađu i kažu pošteno što se radi, što se radilo i da promijene konačnici ploču, a ne da vide male zelene kao svoju obranu.